Pozdrav svima! Danas nastavljamo naše druženje u sklopu digitalnog učeničkog inkubatora, a gdje se fokusiramo na korisnike vašeg proizvoda, odnosno usluge. Nakon što ste opisali problem kojeg želite riješiti i specificirali vašu ideju i rješenje, u ovom ciklusu fokusiramo se na korisnike vašeg proizvoda i usluge, te ih želimo i nastojimo što bolje i što detaljnije opisati. Sad, što znači biti korisnik, odnosno potrošač? Pa za početak, kao ljudi, možemo se složiti da smo svi jedinstveni i različiti. Iz perspektive, kulture, pozadine, vjere, ponašanja, bliskosti, pristupa određenim stvarima, jednostavno svako od nas je specifičan na svoj način. No ono što imamo zajedničko, svi generalno kada gledamo kroz naš život i uloga koju dijelimo svi skupa, je to da smo potrošači. Znači svaki puta kada kupimo bilo koju stvar, znači u bilo kojem dijelu da postoji nekakva razmjena dobara ili usluga ili mi nešto kupimo tipa kruh, mlijeko, namirnice, odjeća, mobitel, tehnologija, što god, i za uzvrat dobivamo nekakvu uslugu za taj novac ili proizvod, tada se mi nalazimo u poziciji potrošača. Trenutno, danas, naravno, s obzirom na vaše godine i dobu u kojoj se nalazite, imate ograničeni set mogućnosti i stvari koje uopće možete možda konzumirati, koje možete kupiti, tako da je taj set smanjen, on će postajati sve veći kako ćete vi biti stariji, no u osnovi maltene od našeg rođenja na ovaj ili na onaj način susrećemo se sa tim pojmom i nalazimo se u toj ulozi. Sad, postavlja se pitanje, jesmo li svi isti kao potrošači? Probajte malo razmisliti o tome svemu skupa i na koji način bi pristupili uopće svemu tome. Gdje se javljaju nekakve razlike ili sličnosti? Generalno možemo reći da nismo isti kao potrošači, zapravo opet različiti smo svak na nekako svoj način, ali slični u određenim pogledima. Ugledamo na primjer odmor. Određeni set ljudi, siguran sam da ih znate, više uživaju u tome da leže na moru, na plaži i da uživaju i da na taj način ostvaruju svoj doživljaj odmora. S druge strane, siguran sam da poznajete ljude koji kada pomisle na odmor, da se zapravo fokusiraju na nekakvu avanturu, na nekakav aktivni odmor, na planinarenje, na izlet u prirodu. Znači ne toliko pasivno, nego zapravo više aktivan element odmora. Tako da zapravo isti problem drugačije se rješava od dvije različite skupine ljudi. Ugledamo kuhanje. Profesionalne kuhare s jedne strane trebaju profesionalnu opremu, neke stvari na koje mogu računati godinama. Dok s druge strane, ako gledamo kuhanje u našim domovima, u našoj obitelji, nije nam potrebna baš profesionalna oprema, već nešto što može zadovoljiti nekakve osnovne potrebe. Opet, isti problem, totalno dva različita pristupa. I recimo treći primjer zabave, s jedne strane netko će više uživati, preferirati društvene igre ili druženje kod kuće, dok s druge strane određeni ljudi će se htjeti zabaviti u klubovima ili na partijima ili na taj tip zabave. Kada pogledamo svaka od ovih slika je zapravo zasebna skupina potrošača. Znači to je nekakav određeni set ljudi koji se međusobno razlikuje, ali opet unutar iste skupine dijele slične osobine i navike. Znači siguran sam da znate određeni broj ljudi koji se voli izležavati na plaži i opet s druge strane siguran sam da poznajete određeni broj ljudi koji više vole nekakva avanturistička ili adrenalinska putovanja, odnosno žele istraživati prirodu. Znači možemo imati različite skupine za isti problem, a zašto nam je to sve skupa važno? Zato što upravo u ovom zadatku cilj nam je identificirati skupine ljudi koje imaju isti problem kojeg vi želite riješiti vašom idejom, vašim rješenjem i oni ga rješavaju na isti ili sličan način. Znači, drugim riječima, to su korisnici vašeg proizvoda, odnosno usluge. Za primjer, ako recimo uzmemo proizvodnju visoko kvalitetnih plivačkih naočala, znači imaju fenomenalne specifikacije, dizajn, rađene su od vrhunskih materijala, ima li nam više smisla da su korisnici, odnosno potrošači tog
proizvoda profesionalni plivači ili plivači početnici, odnosno djeca koja tek uče plivati. Pretpostavljam da se možemo složiti da takav tip proizvoda sa takvim performansama više smisla ima za nekakve profesionalne sportaše. Tako da u okviru ovog zadatka cilj nam je identificirati te skupine ljudi kojima bi vaše rješenje, odnosno vaš proizvod ili usluga predstavljalo neku korist i neku vrijednost. Kroz dokument na Stellar platformi mogli ste vidjeti da imate različiti set pitanja kojim možete odgovoriti, koje vam može pomoći pri rješavanju ovog zadatka. Prvo pitanje je kome se može ponuditi, znači, vaš proizvod ili usluga. Tu bi trebalo razmisliti i navesti tko sve ima isti ili sličan problem kojeg želite riješiti. Ali važno je da sagledate širinu i različite perspektive kako biste otkrili potencijalno i neočite korisnike. Znači ne one koji vam prvi padnu na pamet, nego i možda one koji se nekako kriju ispod površine ili koji možda čak niti nisu svjesni da su u toj kategoriji problema. Recimo, ako se zadržimo na ovom primjeru profesionalnih naočala, odnosno naočala visoke kvalitete, možemo govoriti recimo o profesionalnim plivačima i triatloncima kao sportašima iz jedne perspektive, ali i recimo amaterima, odnosno veteranima plivačkim, koji možda bi htjeli koristiti taj proizvod ili uslugu čisto zato što se žele prisjećati tih dana, zato što su u jednoj fazi svog života imali pristup tako visoko kvalitetnim proizvodima i uslugama i žele to nastaviti koristiti dalje. Znači, kroz ovaj prvi set pitanja razmislite i pokušajte identificirati koje su to sve skupine i grupe ljudi koje dijele nekakve karakteristike i kojima bi vaša usluga, odnosno vaš proizvod, mogao predstavljati neku korist. Drugi set pitanja fokusira se na opis što detaljniji, naravno, ljudi koji će koristiti taj proizvod, odnosno uslugu. Znači, što su po zanimanju, gdje rade, koje su dobi, gdje žive, koliko zarađuju, s kim se druže. Dakle, pokušajte ući u dubinu razumijevanja tih ljudi, a kako biste pokušali opisati neka njihova razmišljanja, emocije i ponašanje. Znači, koliko i na koji način oni procesuiraju sve te informacije, probajte se staviti u njihovu perspektivu i što detaljnije ih opisati i specificirati neke njihove karakteristike. Opet, ako se vratimo na ovaj primjer i uzmemo za recimo veterane u plivanju, možemo reći da recimo to nekakva skupina ljudi od 30 do 60 godina koji imaju srednje visoka primanja, koji recimo treniraju 3 i više puta tjedno, žele biti dio nekakve plivačke zajednice, žele se osjećati mlado i natjecati, da ponovno osjete tu tremu, to uzbuđenje pred natjecanje i recimo da kvalitetna oprema im daje nekakav osjećaj ozbiljnosti. Znači ne žele se osjećati kao rekreativci, već da se vrate u te ozbiljnije dane. Kroz ovaj set pitanja nastojite što detaljnije upoznati te vaše korisnike, stavite se u njihovu perspektivu, pokušajte naći što je više moguće informacija o njima, a kako biste ih što bolje i detaljnije razumjeli. Treći set pitanja fokusira se na jedan kvantitativni dio, a to je zapravo da nastojimo popisati i specificirati koliko takvih ljudi ima u Hrvatskoj ili ako ste odlučili raditi to na nekakvoj regionalnoj ili europskoj svjetskoj razini, znači koliko ljudi ima u svakoj od tih skupina i ukupno korisnika koji bi htjeli koristiti vaš proizvod ili uslugu. Znači opet za svaku od tih kategorija cilj je specificirati, znači da dobijete osjećaj je li se radi o nekakvom nišnom tržištu, znači da je jako relativno mali broj ljudi spreman koristiti taj proizvod ili je to više nekakvo masovno tržište, odnosno nekakav veliki set ljudi koji su potencijalni kupci tog proizvoda. I na samom kraju fokus je odgovoriti na pitanje što će se najviše svidjeti korisnicima kod vašeg proizvoda, odnosno na što će oni pridavati pažnju, što će ih u vezi vašeg proizvoda i usluge činiti sretnim, kako će to oni ostvariti utjecaj, kako će vaš proizvod ostaviti utjecaj na njihov život, što će posebno zapamtiti kad se susretnu s vašim proizvodom ili uslugom i što će vrlo rado prenijeti ljudima oko sebe
znači davati neke preporuke, neke savjete, bez obzira imaju li taj ili sličan problem ili ne. U kontekstu plivačkih naočala to može biti recimo dizajn, dojam ozbiljnosti, znači ti korisnici će jako cijeniti zato što uz takav dizajn, uz takve vizualne karakteristike oni će i sebi, ali i drugima se nekako dojmiti ozbiljnije. Drugi element može biti funkcionalnost, da su te recimo naočale nepropusne, da imaju takve karakteristike, da je jednostavno to superiorno, pa ćete onda vrlo rado prenijeti drugima i reći hej, zadnjih 6 mjeseci koristim taj proizvod i nijednom nisu popustile, jednostavno su fenomenalne, ajde probajte. I treća stvar, recimo, taj osjećaj, te emocije, da kada koristite tu opremu, da se osjećate drugačije, onako kao nekad, dok ste možda bili mladi i profesionalno se natjecali. Ovaj set pitanja je izuzetno važan iz čistog razloga što tu dobivamo perspektivu od strane korisnika što će oni smatrati najvrijednijem od vašeg proizvoda, od vaše usluge, što će im pružiti nekakvu veliku vrijednost. I za sam kraj htio bi proći kroz 3 seta stvari koji se vežu uz važnost razumijevanja korisnika i potrošača, zašto je to bitno. Prva stvar je da znamo kome nudimo nešto. Znači, ko su ti ljudi, koje su neke njihove karakteristike, što oni točno rade, kako se osjećaju, o čemu razmišljaju. Što detaljnije znamo kome neku stvar nudimo, to postoji puno veća šansa za uspjeh tog proizvoda ili usluge, čisto zato jer onda nećemo raditi stvari na pamet, nego ćemo točno znati ko su naši potencijalni korisnici i kupci. Druga stvar je da znamo zašto nešto nudimo. To je ovaj prethodni set pitanja koji smo prolazili. Znati što će oni cijeniti, čega će se sjećati, što će oni pamtiti. Da tu kada ponudimo naš proizvod ili uslugu, da točno znamo zašto smo to ponudili upravo njima. Zato nam je važno razumjeti njihove perspektive, što će oni cijeniti, na što će se oni fokusirati, što će pamtiti, što će nekako ostati u njihovoj glavi, tako da onda mi možemo bolje prilagoditi svoju ponudu i da ćemo točno znati zašto neke stvari radimo, a isto tako zašto neke stvari ne radimo. I treća bitna stvar je da znamo kako nešto nudimo. Taj set stvari nam je bitan zato što kad poznajemo u dubinu, zaista u dubinu naše korisnike i potrošače, znamo kako im prenijeti nekakvu poruku, kako ih informirati o nama, koju cijenu formirati, gdje će moći konzumirati ili kupiti taj naš proizvod ili uslugu. Znači kad poznajemo suštinski na koji način oni razmišljaju, gdje se kreću, koliko recimo novaca imaju na raspolaganju, sve te stvari su nam jako, jako bitne za sljedeća 2 ciklusa, a to je kako će netko moći kupiti ili konzumirati naš proizvod, uslugu, znači fokusiramo se na prodajnu perspektivu i finalni ciklus u kojem se fokusiramo na to kako će netko saznati za nas, kako ćemo prenijeti informaciju o tome da mi postojimo. U ovom ciklusu želim da se fokusirate na te korisnike, na te potrošače, da vidite tko sve ima problem kojeg ste identificirali. Tu postoje različite skupine potrošača, različite skupine ljudi, a cilj nam je da uđemo u dubinu i da razumijemo svakoga od njih kako bismo im mogli ponuditi nešto novo, smisleno i drugačije. Želim vam puno sreće u razradi i specifikaciji ovog zadatka, te se veselim idućem predavanju u sklopu digitalnog učeničkog inkubatora. Bog!